rak rani hrvatskog pravosuđa, dugotrajnim i često apsurdnim sudskim procesima, često govorima. Agonija kroz koju već 20 godina prolazi Drago Raspudić doista je nevjerojatna. Unatoč svjedocima koji su govorili u njegovu korist te potvrdili njegov iskaz kao i nalaz sudskog vještaka, sud odlučuje da Drago Raspudić sa svojom obitelji treba iseliti iz stana koji je legalno kupio. Kada je prije 20 godina kupovao ovaj stan od 65 četvornih metara u Zagrebu, Drago Raspudić mislio je da je zauvijek riješio stambeno pitanje svoje obitelji. 20 godina kasnije sud je odlučio. I stana mora van. Mi nećemo ovdje organizirati živ zid. Borba za ovaj stan za ovog 57-godišnjaka počela je čim je potpisao ugovor za njegovu kupnju. Stan je naime kupio od tvrtke Parket u kojoj je i radio. Za to ima sve potrebne papire, dozvole, ugovore, o čemu svjedoči i bivša šefica računovodstva te tvrtke. Prije useljenja Raspudića u njemu je živjela gospođa Kekelj, čije suprug radio u tvrtki Parket. Poslije gospodina Kekelja, njegova je supruga to naslijedila, stanarsko pravo, i onda nastaju oni otkupi stanarskih prava, gdje se nitko ne pojavljuje jer je gospođa mrtva. No pojavio se njezin zet. I oni su počeli rovati da bi oni došli do toga stana. Gospodin Mustafa Nušinović je poslao ugovor, pošto mu nije se htjelo urudžbirati ugovor. On je poslao ugovor i uplatnicu kao da je on, umjesto Margite Keke, došao u poduzeće i platio na ruke. U to što se događalo s tim stanom upućena je i Vesna Starčević, tada referentica u tvrtki Parket. U isto vrijeme kad i Raspudić, i ona je kupovala stan i dobro se kaže sjeća svega što se tada događalo. Da je netko drugi dobio stanarsko pravo za taj stan, tvrdi, nije moguće. To nije bilo moguće jer u firmi nije bilo niti ugovora, niti je bilo kakvih uplata bilo. No pojavili su se i ugovor i uplata. Margita pokojna Kekelj umra 1.7.1992. godine. Dolazi uplata i mene šefca zove. Ja sam i u skladištu, ali Drago dođe ovdje, jedna, pošto je 7 mjeseci bilo vruće, ja sam rekao, ne dolazim. Joj, mrtva je uplatila. Kako mrtva? Došli smo dole i doista. A da bude ironija gora, oni su, da se vidi da su oni kao fond platili stan, oni su, gospođa Margita već u grobu bila ohoho, zaboravilo se tako reći da je umrla, oni su na njeno ime uplatili poduzeću Parket iznos za taj otkup toga istog stana. I kad smo mi vidjeli da je to u stvari prevara i da to nije u redu, mi smo te novce vratili na pošiljaoca. Poduzeće Parket tražilo je da se poništi taj ugovor za stan i 2002. dobiva parnicu. To je čuo na županijski sud. I županijski sud je nakon 4 godine, 2006. vratio nazad. I 2008. su počele parnice protiv Parketa. Prvo su donijeli pravomoćnu presudu preko koljena, da se niselimo stavili. Drago Raspudić cijelo vrijeme ukazuje na niz nelogičnosti tijekom sudskog procesa. Na pitanje sutkinje, gdje je sastavljen ugovor? On kaže u javnom bilježničkom uredu. Međutim, javno bilježničkog ureda uopće nije bilo 92. godine, nego 95. Nadalje, ugovor na koji se zet gospođa Kekelj pozivao ne sadrži datum sklapanja. Isto tako, sudski vještak utvrdio je da je potpis gospođe Kekelj na ugovoru o prodaji stana krivotvoren, te da je pečat zrcalno okrenut. Sve to ostavilo je traga na ovoj peteročlanoj obitelji. Moj muž je prije, kad smo mi dobili za deložaciju, ali nismo dobili datum, moj muž je psihički bio tu, on ide sad psihijatru. Mi smo, moja djeca su isto, mi smo koma, mi smo tu bili danima, 4 mjeseca mi ne spavamo kako treba. To je prestrašno. Odluka o deložaciji donesena je 22. travnja ove godine. Na Vrhovnom sudu traje spor između tvrtke Parket i Mustafe Nušinovića o poništenju ugovora za kupnju stana. Drugi spor vodi se na Ustavnom sudu gdje se Raspudića tuži za ometanje posjeda. I dok ova pravosudna farsa čeka svoj raspad, obitelj Raspudić, koja će ako treba pravdu tražiti na sudu u Strasburu, samo želi svoj mir koji čekaju već 20 godina. O svemu ovome Mustafa Nušinović nije želio s nama govoriti.
U Hrvatskoj uživo pozdravljam gospodina Zeljka, predsjednika Juris Protecta i gospodina Damira Trnačića iz građanske udruge Živi zid. Vi nam kratko recite što je zapravo Živi zid. Živi zid je znači... Vas poznajemo naime. Živi zid je znači udruga građana koji su se znači organizirali da bi pružili znači potporu i solidarizirali se s ljudima poput znači obitelji Raspević. Koji su se našli u radima pravosudnih... Pred deložacijom, prvi izbacivanjem na ulicu. Gospodine Zeljko, kako komentirate prilog naše Dubravke Žiljak, slučaj obitelji Raspević? Da, pa radi se naime o problemu dugotrajnosti sudskih postupaka, bez obzira na ovdje kvalitetu presude, da li je ona upitna ili nije, ali sama činjenica da je postupak trajao 20 godina, ne samo da je povreda ljudskih prava prema svim međunarodnim normama. Da, Evropski sud za ljudska prava kaže da je 5 godina maksimum. Ali ne samo to, nego je to, ja bih rekao, skoro pa na granici zločina, na granici zapravo genocida, jer mi u Hrvatskoj imamo desetke tisuća takvih slučajeva. Ne možda točno sa ovim sadržajem, ali uglavnom dugotrajnom sudskim postupkom. Što kažete na ovaj sadržaj? Evo u ovom prilogu smo čuli, dakle, žena koja je mrtva obavila je uplatu, uplatila je stan. Ja sam to pročitao, nisam siguran da je to možda tako bitno, ću vas nažalost dočarati, jer da li je netko uplatio po mojom mišljenju relevantno za odluku. Prema tome, može matko uplatiti, to je dakle izvršena obaveza u ime kupca. Pitanje je ovdje vrijednosti ugovora. Naime, u Hrvatskoj, nažalost, naročito u to vrijeme su ugovori bili bez ikakve forme, prema tome, to je pitanje krivotvorenja potpisa, svega tu je. Ili je ta firma Parket počinila dakle prevaru, pa onda bi morala nadoknaditi ovom oštećenom puni iznos, naravno, ili je eventualno sudac stvarno bio pristran. Ja se bojim da će ovdje nije cjelokupni sadržaj poznat i tu je važno. No, međutim, ja se želim možda nadostaviti zašto je dugotrajan sudski postupak u Hrvatskoj tako uobičajen. To je ono što bi ovdje trebalo. Pa mi imamo zapravo još davne 1994. su donesen zakon o odvjetništvu koji je u jednom svom propisu predvidio da odvjetnička komora određuje visinu odvjetničkih troškova i njihov obrat. Morat ću vas zamoliti da se ipak vratimo na konkretni problem obitelji Raspudić. Da. Svakako o tarifama smo neki dan razgovarali, opet ćemo. Vi pomažete i pratite slučaj obitelji Raspudić. Nije samo pitanje da je mrtva žena uplatila stan, na ugovori nemaju datuma, grafolog je dao mišljenje da su potpisi krivotvoreni, žig je okrenut. Što dalje? Tako, ovo je jedna pravosudna farsa, da tako to nazovem, gdje i laik može vidjeti iz tih dokumenata da je to u toj obitelji učinjena jako velika nepravda. Gospodin je spominio torturu. Torturu koju obitelj Raspudić proživljava živjeće, znači svaki dan u strahu šta će se dogoditi sutra, ja ne znam, stvarno to je jedan užasan osjećaj, kažem, imao sam priliku par puta biti baš u kući kod obitelji Raspudić i vidio sam kako uopće se tamo živi. Teško je predočiti preko jednog priloga šta se tamo zapravo događa. Što dalje? Ako bude se dalje poštovala procedura, to znači da će uskoro doći i dokument o deložaciji, znači konkretan datum da će se to dogoditi. Mi smo stalno u kontaktu s obitelji Raspudić i kad se to dogodi, mi ćemo stati znači u Živi zid i pokušat ćemo obraniti tu kuću. Zapravo, ta kuća je njihov jedini dom. Čuli smo što će učiniti članovi udruge Živi zid. Oni će svojim tijelima pokušati spriječiti deložaciju. Što pravno dalje? 20 godina traje ovaj proces. Što vi možete savjetovati obitelji Raspudić? Mi smo u ovom konkretnom slučaju ne. Ako se radi o skraćivanju sudskih postupaka, onda nam postoje prijedlozi naši već na stolu. To je izvješće najzadnje koje je išlo svim međunarodnim organizacijama. To nije očito ni hrvatski problem, prema tome i problem Europske unije. Dakle, dugotrajnost sudskih postupaka je, ja bih rekao, zločin.
koji se u ovoj državi događa. Vlast nije senzibilna, zato Tuđmanov režim je to prouzrokovao. Nakon toga sve vlasti nisu ništa učinile. Ispravile pogrešku. Nisu ništa učinile da to isprave. Prema tome svi su na neki način sudionici. Samo za kraj, mi ćemo naravno pratiti dalje slučaj obitelji Raspudić. Čeka se papir o deložaciji. Kada? Ne znam. To se ne zna. I ti ljudi će sad gledati u poštanski sandučić ili čekat ko će im pokucati na ulazu. Zamislite da li oni mogu imati normalan život? Ne mogu. Hvala šta da kažem dalje. Hvala vam što ste s nama porazgovarali o ovom problemu. Hvala vam.